Promet povezuje ljude, kulture, gospodarstva. Promet je okosnica europske integracije, ali istodobno i izvor velikih pritisaka na lokalnu zajednicu, okoliš i klimu. Upravo stoga održivost prometa nameće se kao jedna od najvažnijih tema. Promicanje održivih prometnih rješenja i usluga uz promoviranje novog prekograničnog pristupa mobilnosti putnika u fokusu je i inovativnog europskog projekta Mimoza. Provodi se u okviru programa prekogranične suradnje Italija-Hrvatska Interreg VA 2014-2020, a Regionalna razvojna agencija Primorsko-goranske županije sudjeluje u svojstvu projektnog partnera. Riječ je o jednom izuzetno važnom projektu sa 18 partnera vrijednosti 7 milijuna eura. Riječ je o prekograničnom projektu, njega smo krenuli 2018. godine. I ono što je bila naša uloga je zapravo smisliti jedan inovativni alat korištenjem izvještaja koji dobivamo od mobilnih operatera kako bismo bolje shvatili navike i potrebe naših stanovnika, ali i gostiju koji dolaze na naše područje. Ideja je zapravo da kvalitetnim javnim politikama uspijemo gostima omogućiti alternativni prijevoz, tako da kad dođu primjerice u našu regiju, da ne moraju koristiti vlastiti automobil, već da se ponašaju na onaj zeleni odgovoran način kako bi trebali ponašati i stanovnici naše regije. Na području Primorsko-goranske županije, ali naravno i šire, jer zajedničkim promišljanjem i istraživanjem, a korištenjem anonimiziranih podataka mobilnih operatera, razvijena je jedinstvena platforma. Platforma koja daje uvid u navike prometovanja i definira mobilnosti i prometnu mrežu. Ja bih rekao da projekt Mimoza donosi određene primjenu inovativnih tehnologija i demonstrira da neke napredne stvari nisu pitanje koje se, nešto što postoji u Singapuru, ne znam, Dubaju i tako dalje, nego da su te tehnologije dostupne. To je prvo, drugo da postoji ozbiljno znanje u okviru Hrvatske koje omogućava primjenu tih tehnologija i treća stvar da čini nam se da postoji zapravo i razumijevanje potencijalnih korisnika tih tehnologija. Dakle, platforma je prilika za korak naprijed u promjenama. Na identičan način kao što su obavljena bila snimanja, ne znam, 2022. godine, jel, može se obaviti 23. pa 24. pa 25. ili nekoliko puta godišnje i pratiti se zapravo kakvi su trendovi u razvoju migracija ili prometovanja na području, da bi se onda donosile odluke vis-a-vis infrastrukture, vis-a-vis, ne znam, subvencija ili inicijativa, možda da se promet iz osobnih automobila preusmjeri na javno prometovanje. Danas donositi odluku bez ključnih informacija je nemoguće. Ne? Ovaj projekt je dao pregled puno podataka i proučava nekakve načine ponašanja, odnosno mreže koje putnici stvaraju, a ostavlja veliki prostor za naravno daljnje razmišljanje, daljnje promišljanje, daljnje razvijanje i uporabu takvih podataka. Ako ovakvi alati se ne koriste, onda naravno neće biti ni nekakve njihove daljnje mogućnosti implementacije, ali svakako otvara jedan dobar put i način promišljanja za pogotovo nekoga ko sudjeluje u organizaciji nekakve prometne usluge da ih efikasno iskoristi u konačnici za nekako svoje bolje poslovanje. Na početku smo zamislili da ovo bude samo neka analitička podloga za ostale projekte u projektu Mimoza, ali shvatili smo zapravo da ova metodologija se može iskoristiti odmah i već smo je na neki način i testirali na raznim projektima i zapravo smo ustanovili da je primjena ove metodologije, ovog interaktivnog alata, vrlo, vrlo široka. U projektu Mimoza sudjelovalo je 18 partnera, od tijela javne vlasti, pružatelja usluga prijevoza, lučkih uprava, razvojnih agencija, visokoškolskih ustanova iz Hrvatske i Italije. Ono što smo željeli projektom pokazati i dokazati da ta razvojna ideja Primorsko-goranske županije, ta lokomotiva koja ovdje vuče cijelu Hrvatsku kroz nove ideje, može biti primjenjiva na svim područjima i ruralnim i urbanim i turističkim i manje turističkim. Dakle, setovi podataka su dostupni. Kako to iskoristiti u prepoznavanju potreba naših turista, naših gostiju, naših korisnika, da vidimo koje su to atrakcije najznačajnije, najposjećenije ili da vidimo što bismo onda kroz te analize mogli dodatno unaprijediti. Projekt Mimoza trajao je do kraja 2022. godine, no priči tu zasigurno nije kraj. Rezultat višegodišnjeg rada, inovativni je alat primjenjiv u svakodnevnom životu.